gledatelji, ne gledatelji, uzvanici, pardon, profesionalna sportska deformacija. Ne znam za tebe, Lucija, motiviram se nakon jučerašnjeg Oskara. Danas su Marinovi Oskari, to su Oskari za trud i za laganje. Definitivno. Ja ne ispavam, ne motiviram. Sve. Evo, mislim, godine u godinu sve sretniji i sretniji, ne znam je li može ići dalje. Evo, prošle godine smo imali jubilarni broj od 100 stipendija, ove godine planina je 20, na kraju 25 stipendija, zahvaljujući sponzorima koji su prepoznali naš trud i rad u zakladi, prepoznali da sva sredstva idu u prave ruke i da se ove godine prijavio rekordan broj prijavljenih na stipendije i stvarno smo presretni na dodatno 25 stipendista koji će dobiti ove godine stipendije. Marina, što vam možeš reći ove godine o ovoj generaciji, ima li takvih zanimljivih priča? Svaka generacija je veoma posebna i obzirom da dodjeljujemo stipendije za individualne sportaše, također individualne glazbenike, ima tu jako puno lijepih priča i ove godine je posebno što nekako smo zaokupili cijelu Hrvatsku od Slavonije, Istre do Dubrovnika i tim motivacijskim pisima uvijek se pronađe još malo više ljubavi, još malo više strasti prema onima, onome što djeca trude. Ko čita šta pisao? Pa čitamo svi praktički koji smo uključeni u rad zaklade, nekako svako ima svoj pogled jer svatko je na svoj način prošao taj životni put i svatko se pronađe da netko razgali srce. Tako da ne možeš ostati ravnodušan i na kraju ti odabiri su praktički najteži dani koje prolazimo kroz cijelu godinu sami taj odabir jer znamo da je veliki broj onih kojima bi također stipendija dobrodošla i koji naravno zaslužuju to, ali smo zbilja na to presretni jer svi oni koji dobiju stipendiju cijene je, trude se da još budu bolji i da potaknu ne samo sebe i sve oko njih, nego također svoje kolege i da oni budu još bolji i da se i oni prijave narednu godinu. Hrvatske. Nastupio je i na Europskom i Svjetskom kadetskom prvenstvu. Na Europskom kadetskom osvojio je bronzanu medalju,